Evo, samo da vam dam jedan kratak tip za sve vas koji učite njemački, usavršavate njemački. Znači, ovako, primijetio sam da gotovo niko ne pridaje važnost kako se izgovara slovo R u njemačkom. Tako da oni govore Frankfurt, Niderad, tako dalje. To slovo se u njemačkom jeziku drugačije izgovara, znači to je R. Frankfurt, Niderad, tako to Njemci izgovaraju, znači to je točan izgovor tog slova. I to je nešto što je vrlo jednostavno, za razliku od, ne znam, prošlog vremena u Njemačkoj, gdje morate koristiti riječ sein, riječ haben, znati koji ćete od tih koristiti, ich bin gegangen, ili ich habe gemacht i tako dalje, gdje je to komplicirana gramatička konstrukcija. Ovo je jedan tip koji, znači, ako to primijenite, omogućuje da vaš izgovor njemačkog bude puno, puno bolji, puno točniji, što gotovo nitko, znači, ne primjenjuje. Jednostavno, slovo R trebate trenirati i obratiti pažnju, znači kad izgovarate te riječi Buda, Darmstadt, da izgovarate slični je tom njemačkom izgovoru tog slova, kao što recimo u španjolskom imamo kotrljajuće R, što znači perro, to je ono duplo R, se kotrlja, ne možeš reći pero, nije to Pero Perić, ono koji vozi lokalni autobus, nego to je drugačije slovo R. Ali gotovo nitko, znači, osim ljudi koji su tu cijeli život, naših ljudi, ne krivo, znači, izgovara te riječi. Pa tako, potrudite se i tako nešto jednostavno će bit ćete, puno ćete jasnije govoriti i točnije. Eto, toliko za sad.